Pozdrav svima, došli u još jedan tematski video. Pošto vam se svidelo prethodnih par videa, nastavljam nekakim tim tempom. Tako da, ovaj put ću razgovarati o tome kakve su to HD igre, kakve su to remaster, remake i demake. Prvo ću poći sa HD definicijama nekih igara, na primjer, evo sad za primjer nekaki, HD ću napisati ovdje, na primjer, HD je nekadašnji pojam remastera, ovoga nije remake, remake je drugo ili nešto, znači HD je nekadašnji pojam za te neke igre gdje je ta igra minimalno dirana, znači u ovom smislu nije ni grafika čak neka pretjerano bolja, zavisi od igre do igre, na primjer u slučaju ovoga Serious Sam HD, to je neki remaster, samo što se to tada nije tako zvao, nego su napisali HD, gdje su dodali veću rezoluciju, bolju grafiku u slučaju Serious Sam HD-a i ovoga i isti gameplay. A većina slučajeva HD je značilo, znači samo veća rezolucija te igre i možda malo grafiku da se dirali. Znači ne sad nešto pretjerano. To je znači bilo pojam HD nekakvih ovoga ovih igara prijašnjih. A na primjer, to su ti znači te HD igre. Znači, primjer u ovom slučaju Devil May Cry, samo su stavili da bude veća rezolucija. I to je to. Gameplayski ništa tu nije pretjerano mijenjeno, bar mislim da nije. Možda jedno kontrole, jedno možda to. Jer ovoga, za razliku od Serious Sam-a, Devil May Cry je prvo izašao za konzole, znači sad ne znam točno koje konzole, ali znam da je izašao za PlayStation-e, one starije i čak možda Xbox-ove, možda Xbox-ove stare. I to mislim na one, možda PlayStation 2, možda čak 3, za Xbox, čekaj, kako ono je išlo, Xbox 360, da, i možda ovaj... Kako ona je išla iza njega, ne mogu sjeti sada. Uglavnom da, za te stare konzole. A na primjer kažem, u slučaju Serious Sam-a, tu je malo i grafički su nadogradili, malo su dodali neke ovoga, zavisi od levela, neke levela su dodali, na primjer neke stijene i šta znam, gluposti koje kakve, koje originalno nigdje nije bilo. Remaster. Čekaj, sam dobro rekao. Da, remaster. I na primjer sve ove nisu baš Definite Edition, na primjer tu bi sad malo sebe pogriješio, nije baš ova igra sama, sad nisam napisao ništa, na primjer remaster verzije igara su uglavnom ove što vam sad moderno doba piše Definite Edition, na primjer to su vam sve ove igre koje su grafički malo dirane, znači ne pretjerano, gameplayski možda malo, znači ili čak nimalo. I ovoga, koje su osvježene izdanja, bolje reći, igara, eto tako da ih nazovem. Ovoga, također, na primjer u slučaju Mafije, Definite Edition, ona se možda zove Definite Edition, a to je definitivno remake. Koja je razlika? Remaster su samo znači dirane baš grafika, znači poboljšana grafika, možda malo gameplay su poboljšale također i tako to. A u ovom slučaju Mafije, to je remake, znači to je potpuno novo narađena igra iz temelja, po uzoru na originalnu Mafiju, u ovom slučaju, primjer, Mafija 1, znači originalna Mafija, imate neke, znači, to što ima, znači, tečka na svoj način, neke stvari ne možeš raditi, na primjer, u originalnoj Mafiji nemaš, na primjer, motocikle i motore, kako hoćete, dok na primjer u Definite Edition, to jest remasteru, imaš motocikle što su developeri sami rekli da su htjeli dodati u originalnu Mafiju motocikle ili ga motore i ovoga nisu mogli staviti ih jer ne znam, ili nisu mogli zbog hardverskih nekakvih nemogućnosti tadašnjih konzola, PC-a i na ček su sve izbacili taj originalnu Mafiju. S tim da eto Mafija Definite Edition ima kroz nove likove, znači likove se zove isto, da se razumijemo, s tim da su nove lica, kako bi rekao, novo sve, i ima neke, znači, olakšane možda gameplay i mislim, zavisi kakvu težinu odabereš u igri, na primjer Mafia Definite Edition, i remaster je znači potpuno novo rađena igra po uzoru na onu staru.
I pričam također o DMX-u. DMX sam samo čuo šta je to, na primjer, uzmemo u obzir, na primjer, izašla je, pa sad, na primjer, Overwatch 2 igra, na primjer. Ona je takva kakva je, nije remaster, nije ništa. I sad oni odluče demejkati igru, gdje, na primjer, naprave Overwatch 2 da se može igrati na bubniću, na primjer, na PlayStation 3 ili, na primjer, na PlayStation 2. To je demake. Gdje je grafika, naravno, lošija, gdje je, možda, sad ne znam da li gameplayski diraju išta, ali grafički znam da diraju. Znači, nisam se upoznao s nijednom demake igrom, to su, znači, namjerno naprave igru lošijom, što se tiče grafičkih mogućnosti, i, a kažem, nisam upoznao nijednu demakeanu igru. Ima ih, naravno, sad, koje su točno, ne znam, da mogu naći, da napijem demake, demake. E, čekaj. Demake soundtrack, Dead Cells, Lucius Demake, da sam, na primjer, šta bi ovo bio, čekaj. Evo, to je ono što sam ja pričao. Mislim da ne znam sad kako je inače ova igra, baš ima malo Lucias normalni. Na primjer Lucias obični. Imam samo to je neki horor čini se da. Ha. Eto, na primjer. Ovo je možda najbolji primjer demake-a. Imaš Lucias obični koji je izašao 2012. I pretpostavljam da je demake da make. Ups, nisam da ono pisao. Kako sam napisao sada bio? Čekaj, prvo ću ovako nazad ići. Demake, a dobro sam bio, a daj. Znači, on je 2012. je 2016. i naprosto nek tu igru, eto, stari on. Za starije nekakve... A dobro, to je onako kao neka... To je više radi fore rađa, nije to zato što neki nemaju kompjuter za tu igru. To je možda... Evo, na primjer, s obzirom kakva je ovdje grafika, sad to može biti za... Za neke možda stare konzolice, male, one džepne i možda neke stare, baš ono, isto konzole kao, na primjer, PlayStation 1 ili šta znam. Demake, na primjer, šta još ima Demake? Na primjer, ovo su sve neki horori koliko ja vidim. Dead Cells, aj dobro, tu su muziku Demaka. Šta znači kad muziku Demaka? Demakaju, ne znam sad izgovoriti kako treba. Znači, to su oni stari zvukovi, ako ste ikad čuli onim starim igrama, ako ste igrali na starim konzolama i šta ja znam, oni pomalo onako glasniji, pomalo onako ubadati u uho, koliko su eto ovoga, znači, onako ima taj neki prizvuk. I eto, Dead Cells je dobio taj, na primjer, a to je samo znači, kod DLC koji moraš kupit. Na primjer, reći ćemo, ovo je isto neki horor, kako mi se čini. Da, ovo je po uzoru na, viš, da, ovo je po uzoru na stare one Resident Evil igre, one iz sa PlayStation jedinice čak, da vam budem iskren. Po grafiki, ako je ovdje sad vidi, naravno. Ops, ne to. Gdje mi je sad ovoga X? Escape, se može pomoći. Uglavnom, šta sam još propustio reći ako ima još kakvih verzija igara. Naprimjer, HD, The Remaster, Remake, The Make. Možda ima još neka verzija koju sam zaboravio reći. Ali evo, sad pošto sam zaboravio, ne mogu vam predočiti tu verziju igre. Mislim da ima još jedna od dvije. Sad ne mogu stvarno ovoga da se sjetim. Tako da, eto, za vas koji eto, ste ostali do kraja, imam jedno iznenađenje. Znači, snimat ću vam ponovno, znači, upravo tu mafiju. Naprimjer, dat ću vam ponovno šansu. Zadnji put niste htjeli gledati jer je moj kompjuter nije mogao pridonijeti maksimalnom grafiku što ste vi htjeli vidjeti. Sad vjerujem da bi mogao, možda, nisam testirao. I na primjer, evo je Novalić, na primjer, najvjerojatnije za sebe igrat. Na redu je sad sljedeća igra, koja ono, čekaj. Ghost of Tsushima. To će biti idući video. A jedno od videa će biti upravo Mafija. Ova Definitive Edition. Tako da ostanite na kanalu, bit će još videa, pretplatite se ako već niste. Ostavite like, komentar i vidimo se neko drugi video. Ćao, čao.